Migracije su posljednjih desetljeća postale jedno od najosjetljivijih pitanja europske politike. Rasprave o tome trebaju li granice biti otvorene ili zatvorene, te koliko su države članice spremne dijeliti odgovornost, izazvale su duboke podjele unutar Europske unije. U tom kontekstu mađarska vlada već godinama zastupa posebno čvrst i kontroverzan stav. Mađarski premijer u svom najnovijem intervju naglašava da sigurnost zemlje ovisi o tome kakva je vlast na čelu države. Ako je riječ o nacionalnoj vladi, koja se ne boji suprotstaviti Briselu, tada nema migranata i postoji sigurnost. Ako pak prevlada probriselska politika, dobijamo migrante i nestanak stabilnosti. Neprihvaćanje obveznih migrantskih kvota dovelo je Budimpeštu u česte sukobe sa Briselom. Stav je da svaka država mora imati pravo sama odlučivati tko smije prijeći njezine granice. Upravo zbog tih neslaganja došlo je i do napuštanja Europske narodne stranke, što je dodatno naglasilo razilaženje između mađarskog i europskog pristupa. Migracija se u mađarskom političkom diskursu prikazuje kao pitanje sigurnosti i identiteta. Građanima se poručuje da ih samo snažna i neovisna vlada može zaštititi od vanjskih pritisaka. Za Budimpeštu migracije nije samo tehničko pitanje granica, nego civilizacijski izazov. Masovni dolasci iz drugih kulturnih sredina tumače se kao dugoročna prijetnja kršćanskom i konzervativnom identitetu Europe. Odatle proizlazi stalni naglasak na nacionalne suverenosti i tradicionalnih vrijednosti. Viktor miniszterelnök arra emlékeztetett, hogy Brüsszel 10 éve tartja nyomás alatt a kormány. Premijer Viktor podsjetio je da Brisel već 10 godina drži vladu pod pritiskom po pitanju migracije, ali da se Mađarska već 10 godina odupire i da ni u buduće u tom pitanju neće praviti kompromise. Zašto? O tome također pitam premijera Viktora Orbana. Dobro jutro. Dobro jutro. Krenimo malo iz daleka, jer je 2 sedmice prije nereda u Röškeu Angela Merkel izjavila onu rečenicu da možemo to učiniti, poznato Wir schaffen das, a nakon toga su u njemačkim i zapadnoeuropskim kolodvorima migrantima dočekivali s transparentima, dok je Mađarska postala crna ovca. Kako se ta situacija promijenila u posljednjih 10 godina iz društvenog i političkog aspekta? Amikor a németek azt mondták, hogy meg tudják oldani, akkor az még egy másik Németország volt. Kad su Nijemci rekli da to mogu riješiti, to je još bila jedna druga Njemačka. Bilo je uvjerljivo misliti da Nijemci to mogu riješiti, ali od tada se pokazalo da jedva više išta mogu riješiti. Njihova automobilska industrija se raspala, a bili su kraljevi u automobilskoj proizvodnji. Uzimaju ogromne kredite, jučer su usvojili proračun u kojem proizvode deficit veći nego ikad prije i opet se zadužuju. Dakle, ta Njemačka, o kojoj je kancelarka Merkel rekla, koja će uskoro inače doći u Mađarsku predstaviti svoju knjigu, da je malo podržimo na njenoj promociji, da će to riješiti, tada smo mi u Mađarskoj i svi koji smo uvijek gledali na Nijemce kao na dobro organiziran precizni stroj i sami vjerovali da to zaista mogu riješiti. Ali mene to nije zanimalo. Mene ne zanima mogu li Nijemci nešto riješiti, mene zanima mogu li Mađari riješiti vlastite probleme i poteškoće. I u to sam bio siguran, bez obzira što Nijemci rekli, mi to ne možemo riješiti. Sada naravno govorimo o Röškeu i to je ispravno, jer se na kraju u Röškeu pokazalo da ti migranti nisu izbjeglice. Tamo se otkrilo da imaju mobilne telefone, da su sposobni za koordinirane akcije, da je njihov pokret više vojnog karaktera nego što podsjeća na izbjeglice. Tamo se otkrilo da imaju bankovne kartice, tamo se otkrilo da ih pokreću organizirane mreže krijumčara ljudi, tamo se otkrilo da iza cijelog procesa stoji mreža nevladinih organizacija Georgea Sorosa. Dakle, važno je i pametno što govorimo o Röškeu, ali moja najjača iskustva nisu vezana uz Röške, nego uz one posjete kada sam išao pogledati 1 ili 2 izbjeglička kampa. Iako se Mađarska obranila od migracije, u početnom razdoblju ipak su ovdje ostali određeni migranti. Pa tako je bio kamp u Debrecenu, u Bickeu, znate onaj u Feldsutu. Ja sam tada gotovo svakodnevno odlazio tamo. Dakle, vidio sam što to uzrokuje u životu tih manjih i većih gradova.
Kada smo zatvorio sam, ako se smijem tako osobno izraziti, migrantski kamp u Debrecenu. Da smo dopustili da ostane, ljudi bi protestirali niz glavnu ulicu Debrecena. U Bickeu su nam svi stiskali ruke kada je ukinut. Prestala su ona stanja koja su se mogla vidjeti po parkovima i ulicama. Dakle, bio sam siguran da, ma što god Nijemci govorili, nama Mađarima to sigurno nije dobro. A onda se pokazalo da ni Njemačkoj to nije dobro i da ni oni to ne mogu riješiti, unatoč obećanjima gospođe kancelarke. Zar nagyon sokat változott, ha már csak a politikai hozzáállás. Jako se mnogo toga promijenilo, čak i ako gledamo samo politički pristup. U zapadnoj Europi mnoge su zemlje pooštrile mjere, barem pokušavaju učinkovitije provoditi deportacije. Istodobno, ovaj tjedan ste se, zbog vaše procjene situacije o švedskoj migraciji, našli u oštroj raspravi sa švedskim premijerom, koji vas je optužio za laž. Prvo, kako vidite što je bio uzrok tako burne reakcije s njegove strane i koliko pitanje migracije još uvijek, 10 godina kasnije, zaoštrava napetosti među državama članicama? Ahova beengedték a migránsokat, ott a közbiztonság drasztikusan. Ondje gdje su pustili migrante unutra, javna sigurnost se drastično pogoršala, javni prostori postali su opasni, neki gradski kvartovi postali su neupotrebljivi za život, pa se lokalno stanovništvo odselilo, a broj kriminalnih bandi i otvoreni ulični sukobi postali su, ne kažem prihvaćen, ali bez iznenađenja, dijelom zapadnoeuropskog života. A postoji i veći problem. Ovu grešku nije moguće ispraviti. U politici postoje dvije vrste grešaka. One koje se mogu ispraviti i one koje se ne mogu. Ova se ne može ispraviti, kao ni kod Bokroša. Bokroš je skresao sustav dječjih potpora i zbog toga se mnoga djeca nisu rodila. Ta se djeca više nikada neće roditi. Dakle, postoje takve greške u politici u različitim područjima. Isto tako sa ratom i mirom. Tko je već poginuo u ratu koji nije trebao započeti, taj se više neće ponovno roditi. Dakle, politika ima nekoliko područja, ne mnogo, ali ima ih, gdje su počinjene greške nepopravljive. Migracija je jedna od njih. Ozbiljnosti teme možda ne priliči, ali slika je točna. Kada pasta za zube izađe iz tube, više je ne možete vratiti unutra. Ne znaju što sa tim učiniti. A ako želite znati budućnost, koliko će situacija biti lošija u sljedećem razdoblju, uvijek morate pogledati školska dvorišta. Dakle, ako želite vidjeti budućnost vlastite zemlje, idite na školsko dvorište. I za vrijeme odmora treba pogledati Ha saját országod jövőjét látni akarod, akkor menj el az iskola udvarra. Egy szünetbe és nézd meg. Hát ha elmegy bárki egy bécsi, vagy müncheni, vagy párizsi iskola udvarra és megnézi... Ako bilo tko ode na školsko dvorište u Beču, Münchenu ili Parizu i pogleda tko su ondje učenici, kako se grupiraju, što rade, kako se odnose jedni prema drugima, tada može vidjeti nimalo obećavajuću budućnost tih zemalja. Švedski premijer već dugo brusi jezik na mađarskoj. Inače, Šveđani su simpatični ljudi, rado bih rekao. U mojoj generaciji su to bili sami lijepi i atraktivni mladi ljudi. Puna glazbe i svega, ali u stvarnosti je švedska politika iznimno agresivna, sa poučnim tonom. I to ne samo prema nama, treba to naglasiti, nego općenito u svijetu. A to Mađari teško podnose, jer nije u redu da dok maloljetne djevojke koriste za nasilna kaznena djela koja završavaju čak i ubojstvima, dok u švedskim gradovima divlja nasilje, dok je prošle godine zabilježeno više od 300 slučajeva bombaških zločina, u isto vrijeme taj isti švedski premijer i švedska vlada drže lekcije Mađarskoj o vladavini prava, dok sigurnost vlastitih građana ne mogu jamčiti. On sam je izjavio, sjećam se toga, da vlada ne može obuzdati val nasilja koji hara švedskim gradovima. Pa o čemu onda razgovaramo? Dakle, samo želim reći da je migracija osjetljiva stvar, jer to otvara pitanje odgovornosti političara. Ti migranti nisu pali sa neba. Oni se nisu tek tako odjednom pojavili. Netko ih je pustio unutra. A onaj tko ih je pustio mora preuzeti odgovornost za posljedice. To im se već ne sviđa. Jednostavnije je zadirkivati Mađarsku. Švedski premijer bi trebao govoriti o tome da, ako je pustio te migrante, koji inače ubijaju ljude, siluju žene i upadaju u ratove bandi, nije li to njegova odgovornost? A čija bi bila kad bi se takvo stanje pojavilo u Mađarskoj? Pa onoga tko ih je pustio. A tko ih je pustio? Vlada.
A tko vodi vladu? Premijer. Dakle, ovdje se postavlja i pitanje osobne odgovornosti. Zato nisu sretni kada treba govoriti o migraciji. I da ne bi morali govoriti o vlastitoj odgovornosti, uvijek je lakše napasti Mađarsku. És hogy ne kelljen beszélni a saját felelősségükről, mindig könnyen megtámadni Magyarország. Vidimo u ostalom da i dalje postoji spor između Budimpešte i Brisela po ovom pitanju. Dovoljno je pomisliti na migracijski pakt. Ova rasprava, ovaj sukob, kako se prelijeva u mađarsku unutarnju politiku. Jer prema izjavama, primjerice najveća oporbena stranka TISA sada kaže da bi i ona zadržala ogradu. Dakle, čini se kao da kod kuće postoji jedinstvo u ovom pitanju. Po pitanju migracije ne vjerujem nikome osim sebi. Dobro se sjećam kako je to bilo. Tada je DK bila vodeća oporba. Govorili su da taj problem uopće ne postoji. Nema problema. Da premijer sve to prenapuhuje iz unutarnjo-političkih razloga. Sve to dobro pamtim. A kasnije su obećavali da bi i oni postupili isto. Pogledao sam kako glasaju u Briselu, pa glasaju kao i TISA. TISA u Briselu glasa za primjerice katastrofalni migracijski pakt, koji su sada smislili u Briselu, bio bi katastrofalan za Mađarsku. Pa ipak su glasali za njegovo ubrzano uvođenje. Također je TISA u Briselu glasala za povećanu izravnu financijsku pomoć migrantima. Nema suglasnosti po pitanju migracije. To je bajka. Stvar stoji ovako. Ako postoji nacionalna vlada koja se ne boji, štoviše, koja je hrabra i suprotstavi se Briselu, tada nema migranata i postoji sigurnost. Ako u Mađarskoj bude vlada koja je pristaša Brisela, tada će biti migranata i više neće biti sigurnosti. Ja tako vidim situaciju. Mi smo upravo zato izašli iz Europske pučke stranke, jer se po pitanju migracije nismo mogli sa njima dogovoriti. A TISA je pak ušao u Europsku pučku stranku. Očito su se dogovorili. A TISA meg oda ment be az Európai Néppártba, hát nyilván megegyeztek. Pretplatite se na kanal Marsonia News kako biste nastavili pratiti ovakve neovisne analize i izvještaje koje nećete pronaći u mainstream medijima. Marsonia News je potpuno neovisan medij i može opstati isključivo uz pomoć svoje publike. Ako želite podržati naš rad, linkove za donacije i druge oblike potpore pronaći ćete u opisu ovog videa.